Ćao! Danas ću pokušati da vam pokažem kako ja stavljam crveni karmin kad baš hoću da se potrudim, kada mi je važno da to sve izgleda onako kako sam ja zamislila i u pitanju su samo drogerijski proizvodi, tako da verujem da će vam se ovo dopasti. Počinjemo sa primerom. Najvažnije je da ako vam je ostalo nešto puderano u usnama da to skinete. I ako stavljate klasičan balzam, nanesite ga malo ranije, kada se malo upije, onda skinite maramicom višak. Ovo je Dr. Brandt, ovo je primer za usne, tako da ne moram da skidam ništa. I počinjemo sa crvenom olovkom Llums Red. Ako niste sigurni kako da napravite simetriju, uvijek krenite prvo od sredine. Ove olovke su malo tvrđe, ali su vrlo precizne i sjajne su za samo iscrtavanje, nisu namenjene tome da popunjavate cele usne. Dakle, povučete jednu ravnu liniju na sredini, istu stvar radite gore. Prvo izjednačite obe stranice. Da je postoji jedna super caka ako ne znate kako da izjednačite, napravite iksić. Koliko želite da istaknete ovaj luk, naravno, zavisi od vaših afiniteta, ali su trenutno moderna one Kylie Jenner usne, što u prevodu znači da nemate istaknute te vrhove. Takođe, ivice, ako ne znate kako da izvučete, ako vam je nezgodno da izvučete sve iz jednog, krenite od ivice na gore. I kada ste opcrtali cela usta, zatvorite ih, pogledajte glavom ovako i onda ćete mnogo bolje vidjeti gde ste eventualno pogrešili. Prelazimo na karmin, ovo je takođe Llums, mat, boja je 02, odnosno jedina baš crvena, tako da ne možete da omanete. Ovo je zvanično mat karmin, ali nije suv, vrlo je sličan onim Avonovim i Sephorinim mat karminima, tako da je super prijatan usnom. Kao što vidite, u pitanju je hladna crvena boja i to su crvene koje ja najviše volim i kada smo naneli karmin, preći ćemo još jednom olovkom da vidimo da li su ono negde možda pobegle ivice. I ono što će napraviti potpuno razliku kada je naš karmin u pitanju jeste oštrina ivica i za to nam trebaju korektori. Ovo su novi Golden Rose i jako sam zadovoljna njima. Potrebna vam je boja koja je ista kao boja vaše kože. Kod mene je to trenutno ova na kraju i potrebna vam je četkica koja ima ravan vrh. Može biti i kos, ali je važno samo da ima tu ravnu liniju i uzimate malu količinu, pošto ćete to svakako morati da blendate, i povlačite preko sva 4 ćoška, od ćoška gdje je najveća količina boje ka sredini usana gdje ide najmanja i to blago blendajte na dole. Ovo ću raditi više stvari. Daće vam preciznost, posvetlit će vam ovaj deo, što pogotovo ako imate malo više godina će dati efekat liftinga gde će malo podići taj deo i držat će karmin na mestu, tako da višestruka korist. Budući da je ovo onako dosta gust korektor, ja volim onda prstom malo da ga ublendam. I kada smo to uradili, uzimamo malo pudera u kamenu i setujemo. Ovo je klasična četkica za senke. Isto ponavljamo i na gornji usni. I ukoliko želite da bude baš sve apsolutno precizno, treba vam četkica koja je nešto uža od ove kojom ćete to isto uraditi na centralnom delu usana. Meni se trenutno dopada da to bude ovako, budući da nije baš potpuno mat karmin, da ne bude baš sve apsolutno perfektno. Eto, ako imate ideju šta bih još nešto slično mogla da vam snimam, kako ja radim nešto, pišite dole u komentarima. Vidimo se. Ćao!